Dragi gledatelji, dobrodošli na kanal, idemo sa najnovim kripto vijestima. Prvo želim iskoristiti trenutak da vas sve pozdravim. Nadam se da ste se ove dane odmorili, dobro se najeli, dobro ispavali. Svi vi koji slavite Božić, želim vam sretan Božić. Ugodne blagdane, čeka nas još nova godina, puno toga je ispred nas. E, želim vas od srca pozdraviti, zahvaliti naravno što ste ovdje i ove godine bili na kanalu zajedno sa mnom. Spremio sam ovdje danas, danas za vas još neke kripto i kripto novosti. Par dana sam i ja odmarao, međutim dajemo gas opet i naravno prije što nastavimo sa kripto vijestima, samo ću vas podsjetiti još samo 3 dana i 8 sati traje mogućnost da sudjelujete u nagradnoj igri. Target je bio 10k, nismo došli do 10k, evo ga 960 je u potu. Netko od vas će osvojiti ovih 960 dolara, znači u ovom trenutku 96 natjecatelja, vas 96 će biti u bubnju. Još tri dana stignete sudjelovati ako želite. Svaki sudjelnik dobiva 20 eura za sudjelovanje. Imate link tu dolje u opisu ovog videa. Sve što trebate napraviti za sudjelovanje je da kupite bilo koju kripto Valutu na kriptomatu u vrijednosti 100 eura, holdate 4 tjedna, dobivate 20 eura bonus i svaki novi sudionik kad se pridruži, ova nagrada se onda uveća za još 10 eura i nekoga od vas ćemo izvući i neko će osvojiti ovu nagradu. Ako ste već od prije preko mog linka se registrirali na kriptomat, a nemate svoju prvu kupovinu već od 100 eura, možete i vi sudjelovati, sustav će vas prepoznati, kupite. To može biti čak i stablecoin, ne mora biti neka kriptovaluta koja ide gore-dolje kupite što god želite za 100 eura, 20 ćete dobiti bonus i idete u bumanj. Mi sada idemo na vijesti, idemo pogledati što se događalo ovih zadnjih dana, ima, ima par zanimljivosti, svakako, svakako ostanite do kraja, bit će smiješnih stvari, bit će svega. Prvo ćemo krenuti sa Pax Gold, oni su spasili 20 milijuna. A, dolara a, koji su nestali u onom hakerskom, kažu hakerskom napadu a, FTX kad je nenadano imao hakerski napad pa je lova nestala pa ovo pa ono evo ovi su uspjeli spasiti, spasiti nešto pa kažem da to čisto a, prenesem imamo jednu super vijest a, za mene to vjerovali ili ne vijest koja dolazi iz Rusije. Tamo su u redovnoj kontroli ćelija za, kod zatvorenika. U jednoj ćeliji su pronašli znači, opremu za majnanje bitcoina. Doslovno, ne znam, ne znam kako je ovo neko izveo. Inače, ti zatvorenici ono, jedva prošvercaju mali mobitel, negdje ga skriju i tako dalje. Prošvercati cijelu opremu za majnanje u ćeliju, e, to mi je već onako vjerovali, vjerovali ili ne. Tako da sam s tim krenuo i onda idemo odmah u Srbiju, znači direktorica u osnovnoj školi je postavila znači, mašine za rudarenje po cijelom razredu uh, na račun škole, znači škola, pra škola plaća struju, a ona dok radi svoju smjenu 8 sati lagano, Mineri, mineri rade svoje. A, idemo dalje, Sam Bankman, znači svi, a, svi sad vidjeli su onu informaciju 250 milijuna plaćeno dalje I onda sam primijetio tu po Balkanu, a, mnogi ljudi su krivo shvatili ovu informaciju. 250 milijuna platio Bankman i tako dalje. Onda mnogi ljudi kažu, jeste vi to vidjeli, ukrao milione, sad je platio 250, ukrao milijarde, sad je platio 250 milijuna i nikom ništa. Pa samo eto, čisto za one koji nisu dobro povezali, nije on platio nikakvu kaznu, on je platio samo jamčevinu da se brani sa slobode. Samo to je platio on tek treba čekati svoje suđenje, on tek treba, kako to već do dokazni postupci, ispitivanja, suđenja, ročišta i tako dalje, do onog trenutka kad ga osude ili oslobode ili kako će već biti i kaznu koju će tek dobiti. 250 milijuna dolara je isključivo isključivo, isključivo jamčevina koju je on platio da bi se mogao braniti sa slobode i naravno proširila se ona slika a, gdje se ga lijepo voze u prvoj klasi u avionu kad su ga izručivali. Idemo malo do Solane, jako zanimljiva stvar vezana za Solanu. ovih danas sam bio na jednom ručku i ovaj i jedan, jedan čovjek koji je tek krenuo investirati u kriptovalute i tako dalje, objašnjava mi da je Solana vrhunski projekt, da će to ići gore, da će Solana eksplodirati kad krene bull run, da i Solana ide gore i tako dalje. I onda sam pokušao reći da Solana ima jako puno problema, da, da bi ja radije razmislio o nekim drugim projektima, pa da mi Solana nije uopće u fokusu. Znači ja osobno nemam jedan jedini dolar u Solani. Međutim, on kaže da jednostavno Solana ide ide gore, ide u nebo, tako da ko sam ja da ikoga uvjeravam da Solana možda čak i neće ići i da tu još ima puno problema, kao što je recimo uh, ovaj ovdje podatak, od početka godine do danas Solana je ostala bez 97% developera. Godinu 2022. u siječnju Solana je imala 2453 developera. 2453 danas Solana ima 75 developera. Puno tu ima problema, puno problematike, uvijek radite svoj vlastiti research, nemojte da vam jedino mjerilo u donošenju odluke bude uh, koja je trenutna cijena i puta koliko vi mislite da će ići jer je neki pero na Facebooku napisao uh, da će to ići to the moon. Napravite dobro istraživanje. Idemo dalje, cijela jedna filozofija, cijela jedna priča, cije, svi, sve ove godine mogu stati u ovu jednu sliku, znači uh, Bitcoin, znači, kako Bitcoin radi. Imamo centralne banke, imamo e, kartičarske kuće, imamo vlade, imamo sve one koji stoje između nas i tog nekog kome mi želimo poslati neku vrijednost u novcu i oni svi se naplaćuju i onda se pojavi taj neki bitcoin i zaobiđemo sa jednim bitcoinom sve ove u sredini. Cijela ideja bitcoina stala je u ovu sliku, znači od pošiljatelja do primatelja za putem, ne damo vam ništa, ne damo vam ništa što vam ne pripada, ono što je naše ostaje, naše. A idemo dalje, opet ćemo se vratiti malo, malo do Twittera, jer Twitter ima tu novu opciju. Ja ću vam je samo pokazati, ako imalo pratite kripto svijet, vjerojatno ste to već sve vidjeli. Međutim, ovdje u tražilici, u tražilici na Twitteru sad imate opciju kad idete pretraživati Bitcoin, kad pretražujete Bitcoin, rezultat broj 1 na vrhu vam je prvo Bitcoin chart. Znači, Bitcoin chart ovdje u suradnji sa Robin Hoodom. Ovo mi je jako zanimljivo iz razloga jer znamo da je Binance sudjelovao da sa 500 milijuna dolara u maskovoj kupovini Twittera i sada ovdje koriste čart od Robinhooda. Da li ovo znači da je neki kompromis u pitanju da je Binance prepustio ovaj dio, čisti taj neki čart Robinhoodu jer Binance možda sprema neke veće stvari? Ovo je meni jako zanimljivo u ovoj priči, uh, kao kad su svi rekli, wow, baš super, na, twi na Twitteru sada možemo vidjeti čart od, uh, od Bitcoina. Je, super je. Međutim, zašto bi kompanija koja je uložila zajedno, zajedno sa Maskom 500 miliona dolara, znači pola milijarde dolara, zašto bi jedna kompanija kao, kao uh, Binance dopustila Twitteru da jedan Robin Robinhood svoj čart ovdje stavi? Pa to je neka moja misao. To su sitnice, evo neka i Robinhood dobije nešto svoje, a mi planiramo puno veće stvari, mi kad kažem, mi mislim na Binance, mi sa Twitterom planiramo puno veće stvari. Međutim, to je samo neka moja, moja ideja, moja priča, kako ja to možda vidim. Idemo mi dalje, što sam tu još spremio, Coinbase. Coinbase je u svom godišnjem izvješću zaboravio spomenuti Cardano, pa se tu Charles Haskinson naljutio, pa su svi mediji pisali o tome, Charles Haskinson se naljutio i tako dalje. Međutim, kad stanemo na loptu, onda shvatimo da je u izvješću od bi se spomenut samo Bitcoin i samo Ethereum i ništa drugo. I ništa drugo. Tako da, zašto bi spominjali Cardano, zašto bi spominjali bilo koga ako se njihovo izvješće, ticalo samo ove dvije priče, Bitcoin i Ethereum, mislim da se Charles tu zaletio, ali zna se on nekada zaletiti, tako da sve pet, idemo dalje, Sek. zašto sada sek? Kad neko kaže sek u kriptu, svi misle na XRP je ovo opet neka nova priča, međutim nije SEC je stavio metu na čelo sada Thor vraćaju se od 2018. godinu i kao da nešto nije bilo u redu 2018. sa Thor chainom, pa ćemo vidjeti da li će se tu neka priča raspetljati, raskopati i tako dalje. Idemo dalje, opet se vraćamo, opet se vraćamo nešto sitno do Twittera, još jedna jako zanimljiva slika koju sam našao na Twitteru, dobra, dobra ikonografija, znači novac zlato. Bitcoin, znači novac je jednostavno neograničen, printaju ga, nevjerojatno printaju ga koliko god im se prohtije, printaju ga kad god žele, koliko god žele. Zlato, samo po sebi, teško je opće znati koliko zlata ima, iako kažu kad se svo zlato na svijetu stavi u jednu kocku da se otopi, ta kocka bi bila uh, dugačka 21 metar, široka 21 metar i visoka 21 metar. Međutim, imamo sad podatke o novim nalazištima zlata, velikim nalazištima zlata i tako dalje. Zlata uvijek se može naći u ko zna kakvim zemljama, u ko zna kakvim rudnicima i uvijek postoji mogućnost da će se pojaviti nova veća količina zlata i da će se onda posljedično i zato zlatu rušiti cijena. I onda kao treći šećer na kraju imamo taj Bitcoin kojeg može biti maksimalno 21 milijon od kojeg je već veliki broj i zagubljen i može ga biti samo manje. Pa vi onda procijenite... Vi procijenite gdje ćete vi čuvati svoj novac i što je za vas najbolja investicija. Idemo mi dalje. Bill Miller, milijarder, kaže da ne postoji jedan jedini argument, valjani argument, zašto neki milijunaš ili milijarder barem 1% svoje imovine zašto ne bi držao u Bitcoinu. Kaže bili Miller ne postoji jedan argument i niko mi ne može tvrditi da je suprotno. Samo 1%. Kad bi svaki milijunaš ili milijarder samo 1% imovine držao u Bitcoinu, Bitcoin bi već bio na 1 milijon dolara. Čisto da znate. Idemo mi dalje. Huobi, jedna od najvećih mjenjačnica u cijelom ovom spaceu lansiraju svoju Visa karticu. Ovo je velika stvar za, za cijelu zajednicu, Bez obzira, recimo, ja ne koristim Huobi, nemam namjeru koristiti Huobi i tako dalje. Međutim, velika, velika stvar za kripto zajednicu. E, vraćamo se opet na unatrag e, par mjeseci. FTX je tada tako bio objavio da lansiraju viza karticu, da idu sa vizom u veliki projekt. 54 miliona korisnika imaće vizu i tako dalje. Pa se dogodi što se dogodilo a, sa, sa ftx -om. Tako da sad Huobi lansira vijezda da i oni idu u veliko partnerstvo sa vizom. A ja kažem, ajmo povući košnicu, ajmo malo sačekat, ajmo mi vidjeti zaista što će se tu sve sve događati. Gdje sad idemo? Idemo malo do Italije. Što ima u Italiji? Agresivno i masovno postavljanje Bitcoin bankomata diljem Italije. Ovo je svakako lijepo vidjeti za kripto zajednicu, za cijelu kripto adaptaciju, za cijelu ovu priču koja se širi. Koliko god mi to primijetili i ne primijetili, ona se zaista širi. Onda idemo malo do Beograda. Zabilježeno je po adresama Dukvon koji je pobjegao i skriva se u Srbiji, ono što su zabilježili, ja sam ovu sebi zapisao prije dva dana, tako da u ovih 48 sati možda se još nešto dogodilo. Ono što je zabilježeno je da je na dvije lokacije isplaćivao velike količine dolara na Bitcoin bankomatima, tako da izvlači lagano lovu u Srbiji, tako da tu je u blizini. Što imamo dalje? U zadnjih pet dana rezerve na mjenjašnicama se povećavaju. Ovo je zanimljivo. Kako to ako su nam svi rekli ljudi moji da, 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 da mjenjačnice propadaju, da svi propadaju i bila je ta jedna lagana tendencija, međutim imamo izvlaženja novca, međutim evo već peti dan zaredom, pet dana zaredom, mjenjašnice dobivaju više sredstava nego što se povlači. Da li je panika pri kraju? Da li smo došli do samoga kraja panike, širanje, nervoze i tako dalje? Ja zaista ne znam. Prije smo pričali o Solani, međutim moram i ovaj dio sam si ovdje zapisao vezano za Solanu. Jim Cramer je rekao za CNBC rečenicu ovako, pazite ovo. Ovo ne kažem ja da se ne naljutite vi ako imate Solanu. Ja ću sada samo citirati što je rekao Jim Cramer. Jim Cramer kaže, ljudi, ako držite Solanu, vi ste idiot. Eto, to je rekao Jim Kramer. A što je rekla meksička senatorica, nitko živ ne može zaustaviti Bitcoin. Ja vjerujem da ne može, zato smo svi ovdje. Pozivam vas od srca, pridružite se nagradnoj igri. Imate još samo tri dana, linkovi su u opisu ovoga videa. Pogledajte još videa ovdje na kanalu, dragi prijatelji, i mi se vidimo uskoro već u idućem. Veliki pozdrav!